Pozdravljam gledatelje trećeg programa Hrvatske televizije, pozdravljam posjetitelje u kavani Mozart u domu Hrvatskih branitelja u zgradi koja je sagrađena 1913. godine. S obzirom na to da je središnja tema sanjam knjige sto godina od početka Prvog svjetskog rata, prije svakog razgovora obično ispričam nekoliko zanimljivosti vezanih za to vrijeme. Od oko pola milijuna mobiliziranih hrvatskih građana žrtvom rata bilo je njih oko sto tisuća. Bez obzira na sve političke podjele, jednom kada je prvog kolovoza 1914. vlada u Beću naredila opću mobilizaciju ulice hrvatskih gradova preplavile su sivkaste uniforme austro-ugarske vojske. Hrvatski vojnici, služili su uglavnom u 13. Zagrebačkom korpusu koji je ratovao u Srbiji, u Galiciji, u Ukrajini. Slično kao i ostali Europljani koji su se tada spremili za odlazak na bojište i Hrvate je zahvatila kratkotrajna ratna euforija. No vojnici marširali su i pjevali među ostalim i sljedeće stihove koji su vrlo jasno izražavali početne ratne ciljeve Austrougarske vojske. Oj hrvatski, hrabri sine, Prevezime preko Drine, osvećena krv još nije Ferdinanda i Sofije. Habsburgska vojska je vodila računa i o moralu svojih vojnika srpskog podrijetla, pa su vojni orkestri uredno svirali pjesmu Rado Srbin ide u vojnike i tako ohrabrivali Srbe da krenu u rat protiv kraljevine Srbije. Eto toliko o tome a dobro jutro želim pjesniku, promano piscu, istu, književnom kritičaru, prevoditelju i tako dalje i tako dalje, Marku Veševiću. Marko Vešević je jedan od urednika antologije najnove bosansko-hercegovačkog pjesništva. U uvodu navodim neke Veševićeve zbirke pjesama, Nedelja, Osmatračnica, Poljska konjica, Sjermeni sinovi, Roman rodonačelnik, knjigu polemičkih tekstova, Četvrti geni, knjige ratne prozore, Smrti je majstor iz Srbije. E, gospodin Vešević je prevodio poeziju Dickinsona, Bodlera, Cvetajeve, Brodskog, Ahmatove i druge. Prije dva dana e, sam slušao marka i on je rekao da ima nekoliko tomova prevedene poezije a koliko znam ima i nekoliko pripremljenih zbirkih pjesama I ja bih tebe marko molio odmah na početku da mi nešto raščistimo e, navodi se svuda u tvojoj biografiji da si ti bosanskohercegovački i crnogorski pjesnik koji si čiji si ne tražim izjašnjenje već objašnjenje Znam da si rekao da si pet posto crnogovaraca. Dakle... E, mikrofon moraš držati ovdje. A, kad kad me god to pitaju, ja se oslanjam na činjenice. Ja znam da sam sarajevski pisac. U Sarajevu živimo 63. dakle 51. godinu. Znam da sam napisao sve svoje knjige ovaj, u Sarajevu, da mi je najvažnije postojanje ovo duhovno. Prema tome, kada sam, kada je bio sad popis, posljednji popis, za, za mene posljednji, ja vjerujem da neću doći čekati sljedeći popis u Bosni, fino sam različio ko sam ja. Jesu li crnogorac? Naravno da jesam. Doduše duše 5%. Kad bih postao 6% crnogorac, u, u meni bi zazvonio alarmni uređaj da su stvari krenule po zlu putu. Ja bih morao nešto da mijenjam. Zatim, jesu li ti srbi? Pa kako nisi kad iz najsrpskijeg, čitaj najčetničkijeg plemena u Crnoj gori koje se zove Vasovići. Ali tu malo, ja sam i priznao u stihovima da sam iz Vasovića. Dakle, potomak nam je Vaso, kažu ovako. Marko Darin, ja se najčešće ovaj, potpisujem kao Marko Darinkir, oni misle da ja udaram na obraz mojoj majici jer se u Crnoj gori samo kopila, kazuju po majici, ja kažem, ja sam jevren, pa kažu kako je, nikad nije bilo jevreja u Crnoj Pa vrijeme je da ih ima. Prema tome, ja sam, ovaj, ja sam, mogu da kažem da sam i crnogorski jevrej. Dakle, naravno da sam Srbin. Jesam li Hrvat? Pa naravno da sam Hrvat. Ne samo po ženi, nego i po, po mojoj čerki Ivani, koja je magistar fagota i traži sa u Zagrebu. Ja bi bio pas ako ne bi bio i Hrvat, ako, ako ne bi bio Hrvat, zato što mi je čerka Hrvatica. Jednu, da vam ispričam priču. Ima divnog ona profesora pa kaže, eno, ima, pokušaja da, da joj pomogne da se zaposli. Pa nešto, eno, u, u, ovaj, u, na, u Podgorici neki konkurs ovaj, su raspisala, ona se, ona se sve raspitala i zna da ne može i ne bi imala očeg da živi. Ovaj, pokušaj tu, kaže, je ali meni je otac zabranio da idem u Crnu O, <laughs> o, oh, oh, izvinite, to je neka FINI, on je inače srbin iz, ovaj, jako fin, srbin iz Novog Sada, ali ima i nešto te porgarskih mandanjina i prekaz. O, oh, izvinjamo se, ma šalim se. Ovaj, međutim, ovaj, ja znam šta misli moj otac od Crnoj Gori, ali jesam, dakle, ovaj, Dakle, je, zato moram biti Hrvat. Ovaj. Jesam sve nabrojio Srbe, Hrvate. Židove? E, mus, musliman. musliman. Pa naravno da sam musliman. Ne samo sam musliman, nego sam ja u ratu se fino osunetio i otišao u Aljove Janjišare, i Janjičare. Ovaj, ovaj, bio sam oficir na topu, jednom Alinom topu i zato su me zvali Musa, jer sam tako četnike drao ka, kao jarce, kao Musa jarce. Dakle, Naravno da sam sve to skupa. Šta sam ja, dakle, Jugosloven. Bio sam Jugosloven, ostaću Jugosloven i ću kao Jugosloven, odnosno poderaću se kao takav i to sam ja. Eto. Da li je sad mene zanima? Jesi li ti Vešović ili Vešović? Moja parijeklo je albansko. Ovaj. Ne? Ja sam Mišanac, to sam zaboravio. Ja sam Mišanac, ovo sasvim ne zezam. Ne zazam se ni ranije, nego sam samo u humornoj formi iz nje ono što jesam. Čitao sam knjigu Radoslava Vešića prije od drugog svjetskog rata, bila je ta etnologija, to je vrhunski bio etnolog, fino pokazuje da su Vasovići nastali miješanjem Slovena i Albanaca. Moje ime, ovaj, moje ime dođe u albanskog ovaj, riječi Veš, što znači uvo. Moga predka su zvali Veši, onaj sum. Šta je bilo s njegovem, da li je ono uh, bile oklempao ili možda je na Megdanu ga izgubio, ne znam. Jednostavno, Vešović dođe, dakle, Vešović dođe od Veš. E sad, da vam dodam divnu priču. Sretnem jednom albanskog pjesnika iz Tirane došao na promociju svoje knjige, ovaj, Julino Kižanovića, u, u, u Sarajevu, na ulici. I ja mu ovo ovaj ispišem, kaže, ja sam, ja znam jednu sam malo da, on, dakle nije porodica ni pleme, nego dakle ma porodica, pošto Albanci su i mi zadržali to plemensko uređenje. Porodica, bratstvo i pleme. I on zna jednu, jedno bratstvo albansko kod koji se prezivaju veši, dakle onaj suvom, i da su svi naklonjeni intelektualnoj djelatnosti. <laughs> eto, eto, otkud meni talenat. A nisu li tebe jedno vrijeme zvali Udovičić? A, a to je divno. je ja divno. ja sam van Crne Gore, ja sam Vešović. Nemam nijednog razloga da se u Sarajevu stidim što sam Vešović i oni znaju samo jednog Vešovića. A njega nema razloga da se stidim a tamo imam hiljade razloga, da ne govorim o tome, tako su me nazvali moj Vešović. Ja sam 23 godine bio Udovičić i ovaj, kad sam završio fakultet, položio sam za Vešovića. Tada sam... A, o čemu se radi? E, sad. U je, ovaj, u dijete koje podiže Udovice. To je jasno. Mog se u Kokale, u Potoku, 49. kao infomirovca. No, Mnogi od vas vjerojatno i ne znaju šta je Fon <laughs> E, o čemu se radi? I sad, u redu je. U redu je sve to. Ja sam samo ljut na sebe kako se nisam sjetio da dam svoje pravo se, pi, pjesničko ime prije 50 godine, dok, tek prije 56. I u Crnoj gori mi izlazi, izlaze sve knjige pod, i svi tekstovi pod naslovom Marko Dovičić dali su mi dakle Vešuvići ime A, pre, prezime ali vi ne znate šta to znači. Ja smatram kao i ti, Nujević, da je srpsko hrvatski jedan jezik u kojem postoje jezici. To je najbolja definicija. Dakle, svi su dakle, i Hrvati i Srbi i, i Bošnjaci i Crnogorci unutar jednog jezika izgradili svaki svoj jezik. Ovo ovo šta znači dovičić može da razumije do kraja, samo onaj ko je bio tamo, ko je rođen, koji zna do dna i do kraja šta je crnogorski jezik. Oni su, a oni su Udovičići jadan. To je. Šta to znači? Ako ispadnemo da valja, onda smo pravi vešovići. Ako ispadne da ne valja, pokvarno nas udovica. Dakle, njoj treba staviti na dušu, jer u zadnjih pet hiljada godina nije poznato da je ikad jedan vešović bio nula. Nego bio je uvijek ljudurina, oro i tako dalje. Dakle, to je značilo podmuklo, znaš, da vidimo šta će od njih ispasti. Hoće li ih udovica, pretvoriti u nevešujući ili antivešović i tako dalje to su konotacije Spolja polja znači samo to a njih podiže jedan ovaj žena bez muža a eto to je ono što se zove jezici unutar jednog jezika velim to je jasno da je jedan jezik ali postoje takvi prelivi unutar mnogih riječi unutar tog jednog jezika da narav, naravno ja rekao sam moje jezik srpsko-hrvatski, ja sam profesor srpsko-hrvatskog jezika, ja i sam ću do kraja. Ja što mislim, crnogorci koji svi imaju pravo da nazivaju svoj jezik po sebi, ali ja žalim Hiljade stvari ima na jezik ima da kažem. Ja želim zaista, ja govorim i pišem, a pogotovo prevodim srpsko hrvatskim jezikom. A kad prevodim pogotovo srpsko hrvatskim jezikom, ja želim pomalo i one koji su samo Srbi kad prevode, i oni koji su samo Hrvati i tako dalje, a a, a crnogorski koji prevode ili pišu kao, crno, kao crnogorski jezik, dođe mi na njima da zakukam. A. Zašto? Evo primjer. Treba mi, ima, dakle, tome domu. Nema rime. Govorimo o, o, o prevođenju. Meni je potreban čitav srpsko-hrvatski jezik, da ja nisam u stanju da, da A pa da ipak sve ne prevedem. A dam najbanalniji primjer. Primjer ima hiljadu. Dakle, tome domu. Nema rime. Ali kad kažem sveljkim rako, tomu domu, savršena rima. Da, da ja ostanem, da, da ja ne upotribevam ovaj oblik tomu u ovaj, Hrvatskoj? Pa ne dolazi ovdje. To su, to su najbanijane stvari. I te Ujojić, ja smatra najvećim jugoslovenskim pjesnikom 20. vijeka, pisao je čitavom težinom srpsko-hrvatskog jezika, čak i je izučavao i guslavske pjesme i u njih unosio simbole iz lusaričkih pjesava. Ne, recimo, je, u jednoj pjesmi, to sam znao, pa sad sam zaboravio, ja, dakle, tom, ne znam, Horizontu plavu preovaploti vječnu vidosavu. Vidosava to je ona koja izdala ovaj, momčila ovaj, Kralju Vukašinu. Njega bar, on, je, on je tražio da se maksimalno integralno izrazi. Sve što mu je pomagalo da se izrazi maksimalno. Ja sam smatrao, to, ja sam profesor poezije čitak i studentima za mene na osnovu mog znanja, onog što znam, predavao sam evropsku i, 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 našu poeziju, u Tirnjujević je jedini pjesnik na srpsko-hrvatskom jeziku evropskog formata. Je li A, i zato što je govorio, c, što je izražao se cijelom težinom srpsko-hrvatskog jezika? Je li istina, čuo sam tako jednu tu nostalgičnu izjavu, da više nemaš u Sarajevo biti s kim bosanac? Je li dotle došlo? Ne, ne ima ne radi se o tome. Lako je bo I u jednom pjesmi sam napisao, obraćajući svoje duši jer nemam kome druge, da više nemam s kime vino piti, dok Bog se glasa u vidu tačnog hica u nevinog. Dakle, po, po, ovaj preostao mi je pokoji Ivan Lovremenović, pokoji Emer Karazaz, još pokoji, pokoji, a ja mislim da je to ne bi njegovo ime govorio ja mislim to je sudbina Ivanova. to je tako ali tu je izvor snage to je to je gadno ali danas ja sam najsretnik kad sjedim u svom pokrolju i imam nebo imam, imam samo jedan o, prozor koji se otvara i koji gleda u nebesa nema ništa sa zemaljskim sa ljudima ja sam tu najsretniji ali treba se treba izdržati treba se navići na samočko na prirodnu situaciju prema tome kad kad nale, na, naletim na Ivana, ili kad se dogovorimo, ili ne kazao se, ili nekog drugog, to je dobro, to je divno. Rada, ono malo, kako kažem, napraviš taj maut. A posle, ja, ide svak da samuje, Ivan sigurno nema potkrovlje, a ja da samujem u svom potkrovlju. Um, da li je lakše voljeti ili mrziti? Mrziti je najlakša stvar na Ja neću sad govorim da je mrziti ovaj dokaz gluposti. recimo to, nego šem, šta se ovaj, zna se dobro da se voli ono što se razumije odnosno ovaj, ja najviše volim na svijetu poeziju zato što smatram da ima malo na našem jeziku ljudi koji je toliko razumio. Mrzne je dok sad ti pojma nemaš o onome što mrzne. Odnosno, da ti na osnovu stereotipa, što se tiče stereotipa, ja mislim da one nisu potpuno pa laže. Nego postoje, dakle, svi stereotipi o narodima. Postoje u tom narodu osobine koje kad ih skupiš, zgusneš ih, pa napraviš fotorobot i kažeš ovo su ustaše, ovo su balije i tako dalje. I onda kad poisto dakle nešto što postoji, moja majka govorila ovaj, da su nesoji svači, nesoji to su izrodne, ne znam. Ne, dakle, Svak, svaki se bo, Bog se postavlja, svaki narod ima, ima svoj ološ. Kad skupiš tu ološ na jednu gomilu, pa napraviš foto robote ološ i kažeš ovo su Hrvati. Dakle, ti pojma nemaš o tom narodu prema tome. Mrž... Tre, treće, mržnja je dokaz da nemaš ni trunke mašte, a ja imam mašte. Šta to znaš? Znači, nemaš znači, sposobnosti da se staviš u kožu drugog, da, da suživiš. Svetko Kolenić se divno objašnjavao. Što je pjesnik? Pjesnik onaj koji zažmuri i kaže ovako je slijepcu. Niko od ovih slijepaca nacionalističkih nisu u stanju to da, za, da, da se stave jedan trenutak u kožu drugog, znači osustvo mašte, osustvo duha, ali mislim prije svega o, osustvo znanja. Čovjek to sam ako to no, za ovi Kaže ovaj bi čovjek bio potpuna hulja kad ne bi volio pse. Dakle, ovo on ne, ne smatra da je potpuno hulja zato što ima jednu pozitivnu osobinu. E sad, možeš misliti koji ovaj, ljudi koji ovaj, ljudi koji veri, ljude mrze kao pse zato što ništa o njima ne, ne znaju. E, o, skačem s, s teme na ne, temu, ne, naravno. Ne. E, slušaj me. Gledaj, dakle, ti si 2008. godine, e, vijest iz 2008. godine, pjesnik Marko vešević odbio je primiti nagradu Risto Ratković, koji mu je u žiri u Bijelom polju dodijelio za knjigu pjesama Rastanak sa Recanom. Zašto? Ovaj, prvo, di, divan je, ja imam prekras, Vjerovali ne, ali ima predivni Crnogorac. <laughs> ja sam pisao o Bori, ovaj, Bori Konticu u jednom tekstu. Sad, nedavno, ovaj, rekao sam ovako da sam govorio... Evo ovako, govorio sam o Almira je pravi pisac. Pa sam rekao, postoja pravi pisac zato što je vještica. Pa poslije kad kažem, šalim se. Ona je pravi pisac postala zato, ovaj, zato što je udata za Crnogorca, pre, koji je predivan čovjek i uprkos tome što je crnogorac. Vjerujte mi na riječ, crko da Bog da kolažem. Dakle, ima divnih Crnogorska. Jedan je takav Božo Koprivica. Ja sam, i napisao odličan tekst i objavio ga, mislim u danima, ja sam morao da odbijem Koprivic, ovaj, nagradu Bože, Bože Koprivice zbog toga što su je prije ne znam koliko godina dodijelili Radovanu Karadžiću. Stvar je to završeno, nema to šta da se misli. Karadžić je, je, je došao sa oklopnim kolima i ti, ta oklopna kolima su bila opkolila dom kulture dok je on primio nagradu. E, Ostavimo sve. Senat Penacan je bio u to vrijeme tamo i kad se vratio, kad se vratio, kaže, osevapio si se što si ovaj tu nagrad bevelim što da znaš kako su bjelopolski muslimani bili happy a jer oni su znali oni su znali su sav strah i užas dobro ko, koj, tamo zaista nije bilo hlanja ali bilo je bilo priprema za jedna moja studentica koja je došla kasnije, gledala je za vrijeme rata, gledala je čitavo vrijeme rata u BIH dva autobusa koji su se parkirali preko puta njenog prozora gdje su petkom dobrovoci iz Crne Gore išli da biju, to su nije vikend četnici, subotom i nedeljom išli da biju musliman. Ona, moja, djec, moja rasla, rasla, gledajući kako svako petka Crnogorci, ne znam ko, ko, koja, koja, su džubrad već, ove, ovaj, ove, ovaj, idu da odmijene četnike u BiH subotom i nedeljom. Ja sam znao, ja, osim ja sam znao da ja ne smijem ovaj, primiti tu nagradu, zbog toga što tamo ima puno, ima otpriske, nešto manje od pola. Ja, u sebi sam se znao, ja ne smijem primiti tu nagradu jer sam ovo znao zbog bijelopoljskih muslimana. Između ostalog, ne smijem primiti. E, htio bih pročitati jednu tvoju pjesmu, ako mi dopuštaš. E, razveli smo se jer smo postali jedno drugome stranci. I ne čudi me, bili smo ne tri i pol, već 35 godina rastavljeni. Kako ju objasniti da je vrijeme pod granatama bar deset puta brže? Da prosto osjetiš kako stariš od njihova fijuka. A jednom vidio sam tamo gdje se sjeku Titova i kralja Tomislava, dvoje mladih se ljube. Detonacije trešte. Ja razgulio kući, u glavi primisao. Bježim li od granate ili joj trčim u susret? Šprintom, šprintam, ali se obazrije kad kužnem ono dvoje prihvatili se pa se ljube za sve ostalo gluhi i slijepi ljubi se dok se prolama kijamet uokolo. okolo i meni dođe ko neki i šare tozgo da njima dok se ljube granate ne mogu ništa i zato smo se razveli ako me razumiješ e, ima još nešto odbio si nagradu e, i nisi otišao po nju u brisel to je bila nagrada za, ne, ne, za, harmoti... Ne, to, a nisam mogao. To, to je nezaboravno. Znaš, a kad ti padne s neba hiljade maraka. E, u, u Saru. Ja neću da vam objašam šta to znaš. Ja to nikad, ali nju su mi donijeli. Nju su mi donijeli. Ja nisam, zašto nisam mogu izaći sad ja nisam ni prvi ni posljednji, ali ja tih 1000 maraka neću zaboraviti 1000 godina da živim. Dakle, o, u gradu gdje, nj, gdje je sva jestiva materija, pogotovo cigare, ispale, od sam s neba nestale, s neba mi padne 1000 maraka. Prema tome, ne bi bilo ni u ludu, ali to nije bila nagrada, to je bilo nešto što ja znam, što je neki, neki humanitarni fond, šta je, ja tačno ne znam šta je, A znate zašto sam dobio tu nagradu? Ne zbog toga što sam pisao, o, o, to sjećam se dobro, o patnjama ljudi, nego sam napisao prekrasan tekst o patnjama a, onih doma kućnih ljubimaca koje su istirali vani ovaj, ga, njihovi ovaj, vlasnici jer više nije imao ko da, je, da daje ništa, da, da daje svojoj djeci za jelokam i mene je to potresalo. Ta potpuno zalutalo naš pako te nevine životinje i tim Dakle, tim sam potresao Be, ovaj, evropljane, a ne pričamo o ljudskoj patnji. Eto. <gledan> ne znam da li se ti sjećaš svoje zbirke pjesama Osmatračnica, to je bilo negdje 70. i neke godine, četvrte, četvrte, pete. Ima jedan sjajan stih, proročanski. Svijet će jednom biti željan ljudskih pogleda. E pa je, jeste, ovaj, to je ne, da ne govorim sad o svojoj Ja mislim, ja mislim da je to iz, danas, iz današnje perspektive, kad piše mnogo bolju poeziju, da, da je to slaba. Miljenka Jurgović je rekao, nije jedan to, ona je drugčija. Moguće, moguće da je to tako. To su, imao sam ja tih ovaj, apokalipstičnih raspoloženja, ali iza toga stoje, ja mislim da jedno tako treba... Ovaj, Aj, da tako treba koristiti tradiciju. To, iza toga to, taj je stih napisan prema, preko onih čuvenih e, stihova iz guslavske poezije. Obožavam guslavsku poeziju, u veliku njegu. Ja sam rasto, ja sam dje, uštu poeziju, ja sam djedu i babi do beskraja čitao. Kad dođe u džedi, baba, ajde, mačeta, vadi pjesmaricu. To je ona Vukove. I ja sam pola toga napravio. Ovaj stih je Ovaj stih je Svije će biti i želja ljudskih pogleda, napisan preko stiha, Drumović je po želje turaka. Ja, ja mislim da jedino na taj način se može koristiti tradicije Dakle, neka vrsta palim sredstva, ali ja sam bio tako raspoložen i danas mislim, sad mislim gore isto toga da, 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 da ljudska rasa ovaj, ne da srlja u materinu nego me jedan moj prijatelj o, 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 ispravio, mi smo odavno tamo, Miljenka Jergovića se i malo prije spomenuo, evo ja sam uzeo jedan njegov citat. Kad se danas čita Četvrti genije, ta knjiga djeluje kao proročki obračun sa čočečevskim lažima srpskog nacionalizma, kao najpravovremeniji takav tekst. To su me iščisto, iščisto šta je ispala, ja ne znam. U modi je bilo onda... Pa se čudim što je propala ta zemlja. U modi je onda bilo ti napaš, na, ti ovaj, ufatiš nekog u prepisivanju, to objaviš ideš ti u zatvor, a ne onaj drugi. Tako onog Miljuša koje je uhvatio, ja sad ne znam. Ovaj, uglavnom, moj brat u tretke umro profesor mehanike i Lazar Rusov uhvate, da je običan prepisivač i prisvajaš tužih rezultata. Najslavniji srpski robotičar današnjice koga su smatrali četvrtim genijem. Nikola Tesla, Pupin i ne znam koje je četvrti. On je, dakle, i on zaprepašen da, je, je prisvojio re, rezultate rezultat. Potpisao je doktorske teze svojih dvanaest ovo, ljudi koji je bio mentor. Možete, Dorkovska teza je po, u svim zemljama, pa i kod nas. To je individualno, originalno djelo, ovaj, koliko god tebi, tebi, mentor tu pomogao. I posto ga on objavi, objavio 12 teza kod Springera vani, gdje je prvi autor ili drugi Mio Mir Kobratović. I on je htio, optužio, optužio mog brata tetke Vukmana Čovića, a tada ta se zna, on je bio Bogi i batina tamo ovaj, u komitetu. Govorio, ja sam... Ali ova budala da mi da mi pošalje brata u zatvor. I ja sam, to je moj magisterski grad iz robotike. Kune se. Dakle, Marko Leko, dakle, koji je profesor matematike bio na ne znam kojem fakultetu, on je to recenzirao. Našao je u čitavoj knjizi dvije greške, jednu sam rekao nije greška, no to, to je zezanje, gdje ja, gdje ja govorim o eksponencijalnim jednačinama. Ja, o, Kaže, to se nauči, ovaj, to nisi mogao, ovaj, to se nauči gimnaziji. Pa to je veliki humor. Našao je u, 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 knjizi o 150 strana jednu jedinu grešku. Zašto sam ja sam sve dao što, ja je i on kaže, ovo nije tačno. Dakle, to je moj magistarski iz robotike, možda bi po, kod Srba posle rata trebalo da, da, pokrenem inicijativu, ovaj, da mi priznaju to. E, tu sam ja, ja nikad se nisam mi još autora to Prvi put sam zavirio u svojim lesnim očima u oh taj od laži, od megalomane. To mi je bilo nepoznato, ja sam živio u pjesničkom svijetu. Dok sam to, dok sam to, ovaj, ne. To sve činje, to je ono što sam ja tamo rekao, ne oborive se činjenice, zašto? Što su dva doktora nauka mi dala dokaze, Lazar Rusov i Vukmančovi dala dokaze da je riječ u najvećem plagijatoru srpskog svih vremena koji je, koji je smatran četvrtim srpskim genijom. Kiga se zove četvrti genije. E, naravno, to sam sva Ja vjerujem da sam se to birikao za ono što ću u ratu napisati. Vjerujem. Citirat ću i Ivana Lovrenovića, koji je bio prošle godine ovdje na Doručku. Kaže, ako književnost jeste memorija svijeta, Vešovićeve knjige će uvijek biti prvorazredan književni dokument koji će osiguravati da stradanje Sarajeva i Bosne u ratu 1992. i pet nikada ne bude izbrisano iz memorije. E, tvoja poezija je zapravo poezija života ovaj da kad bi se gledalo samo knjiga ovaj, poljska konica, ali ta, ta se knjiga meni desila ja jesam nju zaradio ostajući tamo međutim ja sam i napisao Z, zašto je meni ta knjiga važna? ja sam poslije vratio sebi napisao sam brdo knjiga vratio sam svoj glas Ove je jezik kažem sada Jezi se ralja, da tako, e sad da ne govorim, tamo je bilo e, e, svega i svačega. Prvi put se desilo da su jednu knjigu napisali do pola, sad neću, bukvalno neću do pola, nekad je bilo više od pola, nekad manje. Do pola pjesnik, od pola ljudi ko, oko njega koji su pričali meni nešto što se desilo pokušajući da shvate. Ne, čak ni da, mi po, da im ja pomognem da, sva, da shvate što im se događa. To je, to je hor glasova ljudi koji pokušaju, nešto mi saopštavaju i pokušavaju da, da, da shvate šta ih je to snašlo. E, dakle, i zato je to je knjiga, to je sam negdje rekao kad sam nastupao. Ovo je knjiga koju ja mogu da čitam gdje god hoćete, zato što tu mene ima i nema. A kad ja tamo, a ta, u svoje ime napišem pjesmu, mene pomalo sramota, zato što zaista nema ništa u sebi egzipisionističko, da čitam te pjesme za, i ja imam dojam, uvijek sam imao dojam, manji ili veći, ja snažniji ili slabiji, da se sko, go skidam pred tuđim očim. A ovdje, ovdje govore se to da sam ja morao taj njihov govor prosvijetliti, pročistiti, ja ne govorim o tome. Prvi put sam dakle, napisao knjigu, i to je jedna jedina, koju može razumjeti svak ko govori srpsko-hrvatskim jezikom. E, Sarajlije su u ovom ratu izdržale što čeliki ne bi ni pritom, i pritom ostali i dalje ljudi. To si ti napisao. Da, to kad sam dero mog bivšeg kuma Rajka Noga, koji je, kome je prkno bilo poda 400 km daleko od pakla i postoje životinja. Ja sam živio u paklu 44 mjeseca i ostao čovjek. Sa Ništa drugo, to je veliko. E, zaboravljam, Nogo je znao ponekad skoknuti, to su sve srpski izvori, ništa ja ne izmišljam. mnogo je ponekad znao ko je skoknuti da iz zemlje gdje je bila uh, inflacija 325 milijardi dopala da mu napune gepek, da ne znam kupu ovim i tako dalje. To je, dakle, nije da je sasvim, da nije dolazio, u... e, pa od njega sam rekao da... Ja sam bio u zajedno svojim sa svojim sugrađanima i ostali smo ljudi, a oni tamo koji nisu ministar ovaj rat, postali su, da ne znamo svi šta su postali, napisao sam, go, godine sam mu potrošio da definišem šta su postali. E, sad ću ti samo reći jedno prezime kusturica. Ja. Vjerujem, ali ne da sam. Kusturica je u dva navrata u Ninu. Sve je koji se mogu osjetiti, koji su ostali u Sarajevu, sve ispljuvao. E sad, je, ovaj, ja, to što je o meni govorio, recimo proročanstvo, da ću biti postati četnik. To, to je, to je bilo to sam, je ovaj, žao mi je što nema sad taj test da pročitam. on mene zna dobro, on zna da sam ja četnik, da ću postati jednog dana četnik. Iz, zanimljivo da je to isto napisao i paravojni hođa Džemaludin Latić. Zašto su ga ostavili četnici u ovom ratu, to ne znamo, ali živi bili pa vidjeli i to ćemo jednom saznati. Ja sam rekao, pa gledaj, ovaj, ovaj kusturicu moju budućnost protiv mene kao jedini argument. Ide u šumu zvanu budućnost da bere tojage za mene. Ma nema šta mu, kako nisi... on zna, a ja sam rekao, budalo jedna. aj, aj. Ja nam četnicima mlatim pare. Ja već godinama pišem kolumne za koje dobijam debele pare. I sad treba, i sad treba da ja osnovni izvor prihoda um, ovaj, ukine. Ne dolazi ovdje. Ma nema šta sam rekao. Međutim, ja sam branio druge. A sad o njima neću, ja sam s njima preknuo. Ja sam branio druge i tu, a ne sebe. Jer Zamislim, budala koji kaže on će ćete jednog dana, će postati četiri. To je sve što ima da kaže. I pošto sam ga izrezao, onda sam branio druge, a mnogi od njih bi danas klekli pred Kusturicom. Ali to je druga tema. A špion iz Pipera? Ja sam pisao knjigu o Muhamedu Filipovići Tunji i njegovom sinu. Ne nadu. Knjigu od 290 strana. Čitali su je mnogi ljudi a, i kažu, a šta si mu, šta si mu uradio? Kažem ovako, nisi ti čitao knjigu u iz Pipera, to je knjiga o najvećem crnogorskom pisu. 290 strana. Ja sam tunju u knjizi o tunju milovao peruškom u odnosu na ono šta sam uradio najvećem crnogorskom piscu. A, a taj najveći crnogorski pisac, on je, be, on je ovako. Prvo je slao, to je sve dokazano, slao je za vrijeme tita, slao je sve kolege, ovaj, kolege, ovaj pisce u zatvor, na sudu se pojavljivao koji jedini svjedok i zna se, to je najstrašnija, to moram, ba se mi dobro postavio biti. I to se sve Bio je jedan Vjencislav Vjeko Čižek, darovit pjesnik, koji nešto se, ovo, nešto nešto se nije e, svidjelo. uređivao neki mladinski lis, nešto se nije svidjelo ovima na vlasti, morao je da pobjegne, morao je da pobjegne ovaj, ovu priču sve isto moram da ispričam, morao je da pobjegne u Beogradu. U Beogradu je bio ovaj, ode u studentsku sobu Jevrema Brkovića, Jevrema Brkovića koji nikad nije prekoračio prag nijednog fakulteta, nikad ništa nije studirao, ne je tu stanovao kao špijun i agent, provokator. I odvede ga u sobu, javno pročita jednu pjesmu, ja čak znam tu pjesmu na ne potpuno, ali znam na pamet, svak, svak misli da bi trebalo da otprili, neka, ritam, to je pjesma Rimoj, da, da ima po jednu glavu. Ja mislim da je dosta narod sa jednom glavom. A neka daleka asocijacija na Tita. Jesu. On mu krade tu pjesmu po noći, odvede, dakle, odnese u, u, u odbu, ovaj, u udbu, ovaj pojavi se na sudu koji jedini se dok i Vijenceslav Vijeko Čižek Hrvat Bosne bude osuđen na dvije godine zatvora. Posto to je uvod u stravično, u njegovu patnju. E sad poenta. Jevre Brković dolazi u Zagreb gdje ga tuđman stavlja na ovo je, ovo je sve dokazano on sam je rekao njega tuđman stavlja na platni spisak ministarstva rata pa kad je milorad pavić rekao da je na tom spisku stavljen kao bojnik uvrijedio se i jedini kaže lažeš bio sam na tom spisku general bojnik dakle bio je pla, bio je i kad je išao, vijeko brat, živi u, Beo, u Dubrovniku. I kad je jednom kao, dakle, poglavnik, pjesnik, kad je išao u pratnji policije, kad je išao, sreo je, a, mislim da se zvao Velimir, u... nemojte me uzeti, uzeti, dakle, još uvijek je živio Vjekov brat, ovaj, ovaj, u Dubrovniku. I on, zašto mu je rekao? Mislim da ne bi bilo dobro spominjati grijehe iz mladosti on je to mogao reći samo zato što je imao kao za, za, zaplesi kako kaže crno poglavnika i njegovu policiju. Taj vijeko, u vrijeme kad se Tuzman, kad se on vozi ka tuđmanovim ovaj, kolima i stanuje u Tuđmanovojom stanju na elici i usput soproštenje fata mlade pišiće, u to vrijeme je Aj, vjekoslav, pisa, hrvatski pjesnik Vjekoslav Vjekočižek, umirao u Dortmundu, ne znam gdje, ovaj, ovaj, i živio je kao oslijepio od tih boravaka raznih. Ni ono oslijepio u pa Posto ga je serija tih zatvora i ono u zatvoru, u Zenicu oslijepio i kao slijepac je živio. Ja sam čitao neke njegove knjige, mislim da nije bio bez talenta, ovdje su neke pjesme. Dakle, dok se tu, dok se Jevren brković vozika ka autom vijeko čižek umire u staračkom domu o trošku o kao dakle brine se država njemačka umre da li je taj grad dotuk. to ti je priča najsažetije o nama, to nema nikakve veze sa na Brković, on je samo on je, otelovljenje, najzornije ono otelovljenje onoga što jesmo. I zato sam smatrao, nije već, pe, ja pet posto smijem sebi dopustiti da budem se sve ostalo može da me ne u propast. Kad si bio u mjestu Pape, to je mjesto u kojem si rođen, to je kraj Bijeloga polja, a ja ti moram reći da sam ja svojedobno 60 i neke godine gradio deonicu Kolašin Bijelo polje nisam odavno išao, naravno. Eno, jednu pjesmu sam, no, meni jako draga, baš na nastupu ovom, no, ovaj, koja se završava do posljednjeg, do potonjeg daha, da se vraćam lakom na pape, a da se ne vratim nikada, nikad neću otići. Tamo, ne znam, pred rat, pred rat, kad, dakle, išao sam zadnji put, mnogo prije, prije nego što je sve ovo počelo, smijem li jednu bezobraznu priču da vam ispričam iz papa koju sam tada čuo a? Nije ništa bezobraz, samo be, be, bezobrazno bezobrazna je samo jedna riječ a? to je neko to je majka je zvala to selo sto kupljevina skupljeni sa sto strana sto morala sto vjera i tako dalje e odem ja zadnji put uh, imao sam brata od tetke genijalno usmeni pripovedač, i šta mi on priča? Dakle, ovo, dok idemo, sad idemo, to je dugo se ide od bilo pojave do papa, kaže, zadnji put kad sam išao, fale mi Sava, nije važno ko je Sava, čito je, čito je jedna reljefna ličnost, fale mi Sava. A, Sava je noždenjen, koliko ima tada, 50 nekog godina, i to je onaj majstor od svega, i svi znaju. O, uh, ne znam šta bismo mi bez Sava. Kad crkne ovaj, televizija, Sava. Kad, ovaj, kad treba škopiti krmaču, zove Sava. Kad treba, kad nešto, kad, kad, kad nešto oko ovaj, onih... Dakle, majstor za sve. A pa, svi mi znamo, da je Sava neoženjeno ostao zato što me bilo preče da podmiruje papljanke raznih vela, uzdrasta i tako dalje. Mi svi znamo ko je Sava. Znaš, šta se pričalo da je neko... Kako bi se to crnogo rekli, ženu svoga rođaka spovrljao. Pogledajte izraze spovrljao. E nije van? Sluša, sluša, vokota, o, o, hvale samo na, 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 na kraju mu padne na mrak, na oči kaže. A, za, a bogati zar niko nema ovim papama kurca osim Sava i Olkina. <laughs> e to su pape. Ja... Ali ja te pape nosim, ja te pape nosim, ne se, ja, o, o, pape više ne postoje u ovom drugom smislu, nosim ih u glavi. A bilo bi tako lijepo kada bi nam rekao neke svoje stihove. Molim te. Braci, o tome da što ja zaboravim da donesem, a ima jednu, jednu, jednu pjesmu znam. Kao se desilo, zato, zato što se može recitovati. Vođe su kao grad po vinogradu. Sve li su, ne, ne znam na kakvu, na, sad je, na, neha. Svi oni nas ljudsku svelus, sveli su nas perut. Braći Hrvati kažu hr prhut. Perut. Vođe koji su sve zeru po zeru gutljaj, pogutlja je privikli na shadu. Svi brzometni i dalekometni. S cimenima poput mašinskoga ulja. Oko njih brže okupi se rulja nego li oko nesrećnih pr nesreća prometnih. Vođe pred kojim plešemo ko kacilju, ko balerine po poljima minskih ovaj, na izmišljene momblane Šinjovu, gdje će nas ugušiti istinski svi nježni i brižni kao majke s bradom vođe su u našim jetrima hrvatizam, jetrima bacili vođe što svojim božanskim smradom čak do kumove slame dobacili <gled> I ja ću još reći jednu lirskiju. Da, umirući u smilju, prvo za sobom, potom za zemaljskom ljepotom, pustim uzdah dug milju. Dotad dostaje mom oku jaseka koja dok zebe sama pod nebom sebe snijeva u potoku. Dosta je duši sjen lišća, pola suha klena i cika djetinja čišća nego za lađom pjena. Nikad me zlatna parica s neba tako ne tronu, duša je pjana, carica Katarina na tronu. Je li sam ti ja to dobro rekao? Ne, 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 ovaj, sve si ti to dobro, jedno što ja imam, drugo, ja lično mislim da treba recitovati potpuno monotono, da svaki stih, tih, da, dakle, ovaj, ja, samo, ja bi drugačije to, sve, moj ritam bio drugačiji. Ajde, probaj da umirući u smilju prvo za sobom, potom za zemaljskom ljepotom puštim u da, uzdah dug milju. Dotad dostaje mom oku jasika, koja dok zebe sama pod nebom sebe snijeva u potoku. Dosta je duši sjen lišća, napola suha klena i cika djetinja čišća nego za lađom pjena. Nikad ne zlatna parica sunce s neba tako ne tronu, duša je pjana carica Katarina na tronu. Rekla, bolje, bolje, jako bolje. To su zapravo bile dvije različite pjesme. <tosim> to ću uzeti u obzir, rekao mi je Ivan, ja, ja sebi o stva... Lovrenović, stva... Ivan Lovrenović. Stvari. Stvari o sebi često saznajem posredstvom drugim, drugih. To je jako važno. Hiljade stvari sam posredstvom drugih On Kaže ovako, Marko, kad govori, kad govori, pola mu ne razumiješ nešto zbrzlje, onda nema zuba i tako dalje. A, a međutim, kad čita, to je, to je, to je sve jasno, sve, je osječno, precizno. I to ću, to ću Ivanovo, to ću gledati tu Ivanovu primjedbu da malo koliko mogu? Da korigiraš. Crnogorski sevdah. To je crnogorski sevdah. Šta je? Cr crnogorsku retoriku ja zovem crnogorski sevdah. Onda s pameti. Onda... Ali kad bi mogao, kad bi mogao, kad bi mogao da ovako malo preciznije, razgovjetnije pričam, ovaj, to bi bilo bolje i za mog se i za mene. Marko, ali čuo sad da te je... E, infarkt imao, tako? I to, imao si infarkt. I to zbog šaha. Kako? Pa jes, izbo, jeste i zbog šaha. Samo jedno stvar. Moj večiti partner šahovski sidran, s kojim sam odigrao, ne znam koliko, ispod 20.000 partija nisam, onaj cuger na pet sidran. I on sam priznaje da je, da je rezultat u proseku 6-4. Od 10 partija 6-4. To znači da ja od 20.000 uh, partija dobio sam 12, a on negdje osam Od prilike tako, da, da 8.000. I naravno da sam i za to vrijeme, mi smo znali, mi smo znali p, 18 sati igrati šah i za to vrijeme ja popušim pet kutija cigara. Ni on, ni on, ni on, nešto manje je on popušio, jasno je da je, ali nije samo zbog toga. Nego dakle, radljević koji je šahovski manijak također, kardiolog, kad sam izašao, iz, iz, kad sam izašao iz, ove, iz šok sobe, nije, nije se zvala šok soba, ali je nešto slično, kako je, kako A? Intenzivna njega. njega, na hrvatskom. Koji zna mene, gledaju kako mi gori kosa dok igra na pet minuta, zašto? Ja, cigareta je vješno u, ovaj Prosto dva prsta, ja valjda se tako o kosu, ona je nastavila na gori, ja nisam vidio i nastavio da igra šah. I on to zna. A on je samo rekao, nastavi da igra šah ako hoćeš da te drugi infarkt lupi za pločom. E, I to je, to je najefikasnije izlečenje. A došlo je drugo izlečenje, onda sam se s te druge skinuo na ovo prevođenje. Eto to. Dakle, ukratko, gospodinu Marku veševiću hvala zbog toga, Marko, što si došao na ovaj sajam i na ovaj ranojutarnji razgovor. Marko Vešović! kakav pljesak si dobio, pa to je strašno. <laughs> Sutra je posljednji dan sajma. Sutra u podne dodeljuje se nagrade Kiklop, no prije toga ovdje u 10 sati i 20 minuta doručak. Svake godine obično je to Kiklopski doručak i razgovaram s dobitnikom nagrade Kiklop za životno djelo S obzirom da ove godine nagrada nije dodijeljena, neću imati s kim razgovarati od tih Kiklopovaca, ali u žarištu ovog sajma je strip. Ljubitelji stripa, sutra će ovdje biti velemajstor stripa i ne znam što bi još rekao, Daniel Žešenj. Hvala vam, hvala vam na posjetu. Do